tako da je dostupna na svim Android i iOS sustavima. Radi se o tipkovnici sa Hajdukovim vizualnim obilježjima, a prema riječima Marina Ercega, osnivača tvrtke Asprida, tipkovnica je najkorišteniji dio mobitela, a mobitel naravno najkorišteniji uređaj na svijetu, tako ćete svaki put, dakle, kad otvorite mobitel, tipkovnica podsjećati na voljeni klub. Hajduk je prvi izašao sa ovim konceptom i po tome je jedinstven u svijetu, a oni su kao tvrtka, dakle, prvi put predstavili upravo u gradu Splitu. Zanimljivost je da se putem tipkovnice, odnosno ove njezine krune, jednim klikom može stići do Hajdukovog web portala, Facebook stranice i web trgovine. Osnovna verzija potpuno je besplatna, kako kaže Aljoša Bašić, direktor Hajdukova marketinga. Cilj je da se što prije proširi baza korisnika, a kasnije bi se naravno tematski nadograđivalo i moglo naplaćivati, čime financijski korist bi imao i sami Hajduk, odnosno prihod bi se dijelio u omjeru 50-50 između Hajduka i Aspride. Svakako ova osnovna verzija potpuno je besplatna, stoga svi vi ljubitelji bile boje, ukoliko koristite iPhone ili bilo koji drugi Android u svojoj trgovini, možete potpuno besplatno skinuti Hajdukovu tipkovnicu. Bila boja je moja, bila boja je najbolja na svijetu i niko mi ne more reći da nije naša boja. Bila boja je moja.